Dobar dan svima koji nas gledate, dobrodošli u još jedan sportkast, ja sam sportaš. Najprije vas sve molim da se subscribe-ate na naš YouTube kanal i danas ćemo, i ostanite s nama zato što ćemo danas razgovarati sa velikom hrvatskom sportskom zvijezdom, s Ivicom Kostelićem koji je evo u društvu sina tu, pa pozdrav Ivice i tvom sinu. Pozdrav. Najprije Ivice, velike čestitke za prinovama u obitelji ovoga. Čestitka od svih nas, kako se osjećaš kao ponovo otac? Osjećam se izvrsno. Malo je naporno imati sve te klince doma u isto vrijeme, ali također s druge strane je i lijepo. Tako da, osjećam se dobro i drago mi je da sam dobio tu priliku. Mislim, ja znam što to znači, nas je bilo petero djece doma i znam da nemaš puno vremena, pa hvala još jednom što si izdvojio vrijeme za nas. Pa gledajte, mi smo sad u specifičnoj situaciji kada imam znatno više vremena nego inače. Onda ga treba dobro iskoristiti. Vidio sam da i u karanteni vježbaš, pa kako to da si nakon karijere ostao u sportu na neki način? Jel to znači da ti fali sport? Mislim da svaki sportaš ima neki odnos prema sportu. Pretpostavljam da nakon 30 godina skijanja i treniranja nešto ostane od toga u tebi, nekakav odnos prema tome, neka ljubav prema tome i nadam se da, mislim, pretpostavljam da bi tak trebalo biti za svakog natjecatelja, ne? Yeah. Pa da, naravno. I onda ja osjećam barem potrebu prema treningu, ne znam. Bilo bi mi čudno da ne osjećam potrebu prema treningu nakon što sam to radio 30 godina. A ja se sad moram malo našaliti, jel osjećaš potrebu i za ozljedama? Prije par mjeseci si nas sve šokirao svojom novom ozljedom na, ja mislim, slovenskom skijalištu, pa jel si to bio malo zaželio ozljeda ili... Ne, to je stvarno jedna stvar koju nastojim izbjeći po svaku cijenu, ali ovaj put sam bio malo neoprezan i završio sam u toj rupi na kaninu, pao sam dosta nezgodno, ali je, mislim da sam to dobro prošao s obzirom na to kakvi su bili tamo, u kakvu rupu sam pao. Tako da, mislim, nemam nekakvu iluziju da ću proći sasvim bez ozljeda ako se bavim sa nekakvim ekstremnim stvarima, ali u svakom slučaju pokušavam ozljede izbjeći koliko god se to može. A imao si velike sreće što je, ako se ne varam, iza tebe odmah bio neki liječnik, doktor koji ti je pomogao. Pa nama, jel to bilo možda čak i režirano ili je bilo spontano? Ne, to je jako zanimljivo bilo, nije bilo režirano sasvim sigurno. Taj čovjek je bio na skijanju, nekakav doktor, a ne znam, valjda tam nekakvi lokalni čovjek. Gorska služba je pozvala, ga je poznavala, znala je da je tamo na skijanju i on se sasvim slučajno zateknuo tamo na stazi. Skočio je u pomoć, namjestio je rame i vratio se natrag na skijanje. Ali to je stvarno je kuriozitet, ono, da tak čovjek se slučajno nađe tamo, jer čuo sam poslije priče da što je kod dislokacije ramena, što se duže čeka, da je sve bolnije i bolnije kasnije relosiranje, ali ovo je bila slučajnost da je čovjek bio tamo i to je prošlo relativno bezbolno. A meni je bilo čudno, odnosno nije mi čudno bilo to što se taj tvoj pad i to popravljanje ramena snimalo. Pa kako gledaš na to da u današnje vrijeme gotovo ništa ne može proći a da se ne snima? Jel to gledaš kao neku prednost ili kao nedostatak? Može biti prednost i nedostatak, naravno. Ne znam, ako se snima u smislu Big Brothera da vas prati, ne znam, vlada ili nekakva tijela vlasti, to mi se sasvim sigurno ne sviđa baš previše. A ako se snima, ako nešto ostane uspomena o
ovakva ili onakva, svejedno, ima to svoju vrijednost. Mislim da i ovi filmići koje ja radim i stavim na svoj YouTube kanal ili na neku društvenu mrežu, prije svega to su uspomene. I ja na to gledam kao na uspomene. A ovo je bilo snimljeno, jedan dečko koji je tamo bio rider, koji se s nama skijao, je jednostavno nastavio snimati sa GoPro kamerom koju je uključio na početku svoje vožnje. I naravno nismo, mislim da je on čak bio isto iznenađen na kraju da je to bilo snimljeno. Tako da, zanimljivo je da puno dobrih kadrova i dobrih trenutaka i loših trenutaka snimiš slučajno, odnosno onda kad nisi svjestan da kamera snima. Tako da, na ovo pitanje odgovor je dvojak, i da i ne. Eto, ovo će svakako ostati lijepa snimljena uspomena. A reci mi, što radiš nakon karijere? Jel imaš previše slobodnog vremena ili jel ti fali skijanje? Evo, to za početak. Skijanje kao profesionalno skijanje. Rijetko kad mi fali, ponekad. Nekad dođem na poneku utrku i vidim, ako je lijepo vrijeme, izvrsno pripremljena staza, onda dobijem želju da se natječem. Ali svjestan sam da je to doba prošlo, da moje koljeno više nije spremno za to. I nekako sam se pomirio s tim. Ali što se tiče skijanja kao same rekreacije, to upražnjavam cijelo vrijeme. Isto tako imam mnogo drugih aktivnosti koje volim upražnjavati u slobodno vrijeme i nikad mi nije dosadno. Nakon karijere imaš puno više slobodnog vremena i često odlaziš negdje na nekakve avanture. Pa odakle ta ljubav prema avanturizmu, avanturama, otkrivanju svijeta, ali i vlastitih granica? Pa ne znam, neko to ima, neko nema, ne znam. Ja sam uvijek bio sklon tome. Evo, uvijek kada bih pogledao nekakve snimke obiteljske još na onom VHF-u, odnosno, pardon, nije to VHF, kak se zvao? VHS. Tako je. Vidim, ono je, familija je skupa, svi klinci negdje gravitiraju oko svojih roditelja, a ja sam na tim snimkama uvijek negdje drugdje, na nekakvom brdu, preko rijeke, negdje, i očito je da sam od ranih vremena imao tu nekakvu želju za istraživanjem. I kasnije, kada je skijaška karijera polagano završila, ja sam dobio priliku da se posvetim toj svojoj strasti, da budem u prirodi, da otiđem na more, da otiđem u nekakva snježna prostranstva. I to me je veselilo, tako da volim prirodu, od uvijek sam je volio, volim se naći u divljini, to je nešto vrijedno. Mislim da je divljina prava, ona iskonska divljina je sve manja i manja na planetu, i mislim da smo jedna od zadnjih generacija koja može uživati u takvoj iskonskoj prirodi. Pa onda bi bilo dobro to iskoristiti, jer uskoro toga će biti sve manje i manje. A i naravno, tu je nekako svoje istraživanje svojih granica, koje je svojstveno, ja bih rekao, svakom sportašu, posebno sportačima možda u ekstremnim sportovima. I to je također jedna vrsta samoispunjenja.
Ali ti to, te avanture, jeste to možda neka zamjena za skijanje, za te avanture u skijanju? I kako ti je recimo bilo, bio si na Grenlandu, jel tako, i tamo si hodao po tim prostranstvima snježnim, kako ti je bilo i nakon toga si završio u barokomori zbog ozeblina, pa koliko je to bilo ozbiljno, ta, ajmo reći, ozljeda, te ozebline? Mislim, da li je nadomjestak? Pa na neki način je. Kada si skijaš, stalno se nalaziš u nekakvim adrenalinskim situacijama svakog dana. I nije to nikakva tajna, sigurno da ako voliš taj sport, onda naravno voliš i taj adrenalinski šot svakog dana. I to je kao ljudi govore, možeš biti adrenalinski ovisnik. Da, zapravo to je, ima nešto, ima istine u tome. Ja osjećam potrebu veliku za kretanjem i općenito za istraživanje svojih granica, pa ne mogu reći ne isključivo čak i kroz sport, možda i u nekim drugim stvarima. Ali je, to mi je ono, osjećam se dobro ako to činim. S druge strane, ono što si pitao za Grenland, Grenland je bio zapravo dio jednog projekta koji je bio zamišljen sa ciljem odlaska na Južni pol, međutim sa cilj tog zapravo odlaska i Grenlanda i tih priprema svi koje su se odbijale oko Grenlanda i bio rekord na Južni pol, i zbog toga je recimo ta grenlandska avantura je bila smišljena tako da to ne bude obično hodanje preko Grenlanda, nego da imamo određeni vremenski limit i da probamo preći Grenland što je brže moguće u takvim uvjetima koji su vladali. To je dakle kraj zime, početak proljeća, još uvijek zimski uvjeti, jer smo time nastojali simulirati ono što bi nas moglo čekati na Antartici. Nažalost, na kraju kraja ekspedicija je ovako gledano sa strane uspjela, međutim imali smo poteškoća, sami smo si zadali taj vremenski limit. Nosili smo opremu za 20 dana i nažalost imali smo puno lošeg vremena, snijeg je bio jako spor, uvijek smo prelazili manje distance od planiranih i na kraju smo se našli u situaciji da nismo više mogli se zaustaviti, odnosno da smo recimo imali 4 dana hrane za zadnjih 120 kilometara i nismo se više mogli priuštiti da stanemo u lošem vremenu. I onda smo, ništa, nadrapali smo u tom lošem vremenu, dobili smo ozebline, veće ili manje. Nažalost, moj partner je na kraju ostao bez dijela prsta. Ja sam imao ozebline na nogama i završili smo na tim terapijama, dakle za oporavak tih ozeblina. Kasnije se kroz medije stalno provlačila ta neka tvrdnja da je to bila smrtonosna da je to bila smrtonosna situacija, to naravno nije točno. Mi smo samo imali problem sa smrzotinama i ništa drugo. Nažalost, ti i takvi događaji na Grenlandu su nas onda potaknuli da dobro opet razmislimo o tome što ćemo napraviti dalje s tim projektom, što će biti dalje sa Antarktikom, i odlučili smo da, s obzirom da je Antarktika vrlo skup projekt, nećemo ići tamo, i Grenland je na neki način bio završetak tog jednog većeg projekta.
A sigurno već imaš u planu, kad je već propala Antarktika, nešto drugo. Pa koje ti je možda sljedeći plan za neku avanturu? I zanima me koliko je teško, koliko se pripremaš za recimo neku tu avanturu logistički, fizički, psihički, recimo kad si išao na Grenland, gdje se doma pripremao za to? Znači to me zanima i koji ti je sljedeći možda plan? Što se tiče priprema, tu naravno imaš one pripreme koje možeš napraviti doma. Međutim, kretanje u tim snježnim pustinjama, i odnosno ne samo kretanje, nego preživljavanje, je toliko specifično da to ne možeš trenirati nigdje osim dakle, u takvim ili sličnim uvjetima. Ja sam prije Grenlanda napravio oko 500 km na Islandu prije odlaska na Grenland. Dakle, ja sam na Island došao otprilike mjesec i pol prije starta Grenlanda i napravio sam nekoliko manjih trekova do recimo 9 dana kojima sam se zapravo nalazio u sličnim uvjetima koji bi vladali na Grenlandu, doduše nešto bilo je značajno toplije, nije bilo ni blizu takvih ekstremnih temperatura, ali su, hoću reći da su uvjeti bili slični i prelazili smo dobre distance na tim treninzima i tako dalje. I to je jedini način na koji se ti možeš dobro pripremiti za takve snježne uvjete. Što se tiče planova za budućnost, prošle sezone smo ja i još tri frenda iz Slovenije napravili jednu zanimljivu ekspediciju na islandske vulkane gdje smo spojili taj man howling, odnosno vuču tih kulki, kretanje kroz snježne pustinje i skijanje na tim vulkanima koji nisu do tada bili još preskijani. To je dakle nekakav spoj sa adrenalinom koji mi se jako svidio i osim toga spoj sa nekakvim, da kažem, za mene nekim baznim sportom kao što je skijanje. I mi smo... Sviđa mi se taj koncept i volio bih to ponoviti u budućnosti. Imam već nešto planirano, odnosno počeo sam planirati za sljedeću sezonu, zapravo slični koncept. Ne mogu još, ne želim govoriti točno gdje se nalazi to mjesto dok ekspedicija ne bude sigurna, ali radi se dakle slično kao i Island u nekakvoj divljini koja također ima velika brda ili veliki vulkan također u ovom slučaju. A ono što je relativno bitno u toj ekspediciji je da se do tog vulkana dođe vlastitim snagama, kako je bila i ova islandska ekspedicija, dakle bez ikakve pomoći motora, odnosno bez ikakvog prijevoza koji nije javni prijevoz. Dakle, za mene je ta nekakva zelena ekspedicija, kak ju često zovu ti ljudi istraživači, za mene počinje tamo gdje staje javni prijevoz. Vi bi mogli naravno od doma krenuti pješice ili ne znam, na jedra do nekakve destinacije, međutim to je naravno suludo. I trajalo bi jako puno vremena. Prema tome, mislim da u današnjem svijetu je dovoljno ako možete doći do nekud sa javnim prevozom i od tog mjesta, dakle do cilja svoje ekspedicije, prijeći tu distancu svojim snagama. I takva mjesta zapravo tražim, pronašao sam nešto i sad sam u fazi planiranja za tu ekspediciju. Ekspedicija je naravno u svojoj kompliciranosti ovise o puno faktora, prije svega da li sami radite svoju logistiku ili netko to radi za vas.
Ja inače stvarno volim što više raditi sam svoju logistiku, da znam točno što se događa, kakva mi je oprema, kakva je oprema u ekipi, da nas nešto slučajno ne iznenadi dok smo stotinama kilometara daleko od nigdje. Tako da i sad taj proces je zapravo isto zanimljiv na neki način, ta cijela organizacija, i to me također veseli. Mene zanima, negdje sam pročitao u medijima da se spremaš, odnosno da nisi odbacio mogućnost da se možda pokušaš kvalificirati na olimpijske igre iz jedrenja, jel to je istina? To je istina. Jel to neki realan cilj ili si to ovako rekao možda ako nekad? To je realan cilj zbog toga jer ja se zadnje tri sezone dosta ozbiljno bavim sa odobalnim jedrenjem. Prve sezone u Jadranu, druge sezone Mediteranu, ove sezone bi prema planu trebali regatavati na Atlantiku. Ja sam tamo na kraju prošle sezone ostavio svoj brod. Što će biti od toga sad s obzirom na situaciju ne znam, ali imam generalni plan regatavanja na Atlantiku i utrkivanja na regati Ruta Ruma 2022. godine, koja je najveća transatlantska regata za samce. Tako da imam nekog iskustva o tome. I ako moj projekt Ruta Ruma prođe, imat ću tog iskustva još i više. Olimpijski offshore, o kojem je riječ ovdje, je disciplina sasvim mlada, tek uvedena u olimpijsku obitelj. Dakle, prvi puta će se održavati u Parizu 2024. godine, odnosno tamo gdje se održavaju jedriličarska natjecanja, to će biti u Marseju. E sad, naravno, s obzirom da u Hrvatskoj ne postoji masovna kultura odobalnog jedrenja, ako postoji uopće i masovna kultura jedrenja, ja ipak mislim da imam nekakvu priliku da se kvalificiram za to. I u svakom slučaju to ću pokušati. Prema tome, to je za sada sigurno cilj. Moj prioritet u ovom trenutku nisu olimpijske kvalifikacije. Imam taj projekt Ruta Ruma u klasi 40, to je brod od 40 stopa za samce i dvojce. To je jedna dosta velika poznata klasa odobalnog jedrenja, offshora. I taj projekt, dakle nastup na Ruta Ruma, traje do 2022. kada se, ako sve bude u redu, onda mogu više posvetiti olimpijskim kvalifikacijama. Evo, u svakom slučaju ti želimo sve najbolje na tom putu, ali ti si ipak, nama ćeš uvijek ostati u glavama kao skijaš, pa moramo se malo prebaciti na skijanje. Za početak jedno jako neuobičajeno pitanje za tebe. Je li tvoj otac najzaslužniji za tvoj uspjeh i uspjeh tvoje sestre Janice? Evo, šta bi ti rekao o tome? Mislim, to te svi pitaju, ja to razumijem, ali je li on taj mozak cijele te operacije bio? Da. Da. A šta znači kad kažeš da je tvoj otac gips kao nuklearna elektrana? To sam negdje čuo. To znači da ima nepresušnu energiju. I da uvijek daje energiju. On je... Znate, mislim, često se kaže pa taj čovjek ima strašno temperament, veliku energiju ima, ili on je neumoran, ili je radoholičar i tako dalje. Nikada ja nisam, ipak mislim, valjda sa svojih, ne znam, 40 godina sam upoznao dosta ljudi. Nikad nisam upoznao nikoga ko bi imao toliko energije, po mojoj otac.
Pa on je dan danas na snijegu dobar dio godine, koliko sam ja shvatio, pomaže u savezu ili nekog trenira. Pa otkud on već da, ima... On je trener braće kolega. Da. Na terenu je cijelo vrijeme, cijelu sezonu. Da. Pa koliko je njemu to teško, mislim on je već u nekim godinama u kojima ljudi ne mogu ni hodati, a on je još na skijanju. Da, on ima 82 godine, će sad imati u kolovozu. On je specifična osoba, kao ni jedna druga, kao što rekoh. Jako je strastvena osoba, posebno što se tiče sporta, non stop je u pokretu. Inspiracija je za mnoge od nas, za mnoge sportaše, što se tiče odnosa prema sportu. I zapravo je stvarno je legenda, jer je ono, može biti uzor svima što se tiče tog odnosa, što se tiče te strasti. Još uvijek je na terenu, još uvijek zrači sa energijom, vrlo ima pritak um, da ne kažem naravno, jako je načitan, ali kažem, ništa nije izgubio te svoje oštrine kroz godine i zadovoljstvo uopće i pričati s njim, naravno sudjelovati s njim na nekom treningu još i veće zadovoljstvo. Ništa. Mislim, iskreno, on to treba, on treba biti na terenu, to njega drži. I to mu daje također energiju. Mislim da bi bez toga njemu bilo teže. Ali još uvijek postavlja one teške staze na koje se mnogi žale u svjetskom skijanju. Uvijek postavlja teške staze. Uvijek postavlja teške staze jer to je njegov pogled na sport. To je njegov pogled na vrhunski sport. Tako da to se neće promijeniti nikad. Ne postavlja on teške staze niti zato da bi bio slavan, niti zato da bi nekoga zeznuo ili tako dalje, nego on isključivo vjeruje da je vrhunski sport mora biti i vrhunski izazov u isto vrijeme. I da ako nije vrhunski izazov, onda nije ni vrhunski sport. Bilo je puno priče o početcima karijere tebe i Janice, manje više se sad sve zna, ali ovako iz prve ruke, koliko vam je zaista bilo teško? Niste imali dovoljno novaca, niste imali dovoljno opreme i Hrvatska nije skijaška zemlja. Pa koliko je ono doista bilo teško uspjeti iz tih ovoga uvjeta? Bilo je teško. Nije bilo lako, naravno, jer naša konkurencija je imala bolje uvjete od nas. Mi smo to, naravno, znali i vidjeli svaki dan. Naravno, nije ti lako kad moraš biti negdje, da moraš ići spavati u šumu i tak. Nismo mi to radili zato jer smo htjeli. S jedne strane, s tim se pomiriš, prihvatiš to zato jer je to tak, ali sigurno da nije bilo lako. Gledajući sada unatrag, na taj način smo dobili nezamjenjive prednosti što se tiče našeg mentalnog stava i općenito, pa čak i nekakve općenite superiornosti, prije svega naravno mentalne, a zatim i sve druge. Sigurno da ste bili, znači, u minusu u odnosu na ostale, jer Hrvatska nema snijega, ali koliko vam je u vašoj skijaškoj karijeri pomogao taj mljet? Ja sam gledao onaj film o vama, Dnevnik pobjednika se zove, ja mislim, i tamo je prikazano kako vi tamo trenirate i u biti ste cijelo ljeto trenirali da bi dobili neku bazu za skijanje. Pa koliko vam je to značilo i šta ti danas znači mljet? Evo, ja sam baš jučer gledao neke tvoje videe gdje si sa prijateljima, bivšim skijašima, ja mislim isto,
po Mljetu, pa koliko vremena sad provodiš i što ti je to tad značilo za karijeru? Mljet je jedna iznimno bitna sastavnica naše karijere i da ne kažem naših života, jer mi dolazimo na Mljet svake godine i ja i sestra od kad smo rođeni. Ja sam došao prvi put sa 6 mjeseci starosti, Janica je još mlađa. I od tada svake godine, svakog ljeta, mi smo na Mljetu. Da ne kažem, u godinama kada smo se skijali, mi smo više vremena provodili na Mljetu dok smo bili u Hrvatskoj nego u Zagrebu. Mljet je jedna, također jedna zapravo od ostavština mog oca. To je jedno specifično mjesto gdje živimo u divljini praktički 2-3 mjeseca na godinu. Povezani smo jako sa morem, povezani smo zapravo u šumi smo, jel? Dalje od nekakve civilizacije. I to mjesto je za trening, to je rekao jedan fizio, to mjesto je West Point. Vi budete tamo po 2 mjeseca i teren je iznimno težak i svakog dana trenirate. I jasno je da naravno poslije mnoštva takvih treninga koji su potpuno specifični i nezamjenjivi, što je najvažnije od svega, tu dobivate isto određenu prednost nad tvojom konkurencijom koja si ne može niti priuštiti takav trening, a vjerojatno niti zamisliti. Tako da je Mljet imao vrlo, vrlo važnu ulogu, ne samo u izgradnji nas kao sportaša, nego i kao ljudi. Kad gledaš svoju karijeru prema nazad, nećemo sad izdvajati sve tvoje uspjehe jer bi nam trebalo 4 sata, šta bi ti izdvojio kao svoj najveći uspjeh? Evo, ja sam se izdvojio neke kao veliki kristalni globus, olimpijska medalja, prvo mjesto sa 64. startnog mjesta, pa šta bi ti rekao, šta je za tebe tvoj najveći uspjeh? Osim obitelji tvoje naravno, ali u sportskom smislu. Najveći uspjeh je to da sam mogao kroz nekoliko sezona nastupati sa vrhunskim rezultatima u svim disciplinama, više manje. Neću reći, spust nije bila moja forca, ali sam mogao nastupati u svim disciplinama sa rezultatima na visokom nivou. I to je po meni sigurno najveći doseg ako gledamo cijelu karijeru. U medijima često kritiziraš svjetsko skijanje danas i govoriš da ono ide prema nazad. Pa zašto ti se čini da ide prema nazad ovoga? Ne bi li bilo logično da svaki sport ide nekako prema napred? Slažem se, da. Bilo bi logično, naravno. Ima puno stvari koje idu prema nazad. Prije svega, skijanje se svim snagama trudi da ostane mali sport ograničen na nekoliko bogatih nacija. Ne otvara se prema novim zemljama niti prema novim tržištima. Dok s druge strane svi ostali sportovi rastu jer je cvijete globalno selo i ne moram ni govoriti da je sve veći interes za sport generalno i svaki sport se trudi da bude stvarno globalan, dok skijanje čini upravo obrnuto. Ima mnogo drugih stvari, na primjer, sad ste spomenuli postavljanje staza koje je recimo jedna od vrlo specifičnih stvari koje u skijanju je postavljanje staza, to je lice sporta i izazov, jedan od glavnih izazova u skijanju je to po kakvoj stazi vi skijate. Tu nema, dakle, linija koje bi ograničavale igralište i da bi bile uvijek iste. Staze su vrlo različite, isto kao je sport, kao skijanje je vrlo različito
primjer, ne znam, pobjednik Kidzvila i pobjednik Valgardene nisu zapravo, nije ista vrsta skijaša tu. Jedna staza je bolja za glajtere, za oni koji su brži na ravnici, druga staza je bolja za tehničare, za one koji su brži na streminama i na tehnički zahtjevnim dijelovima. Prema tome, skijanje je jako raznoliko. A ono što se događa posebno u tehničkim disciplinama je da se ta raznolikost pokušava na svaki način nekako staviti u kalup i pojednostaviti, smanjiti, skratiti i tako dalje. To se također odnosi na pravila koje upravo ide u ovom smjeru koji sam vam rekao, da se iz petnih žila skijanje trudi da ostane mali sport. Tako sad već imamo inicijativu da se još više smanji broj natjecatelja u svjetskom kupu, koji će naravno silom prilika dolaziti iz alpskih zemalja, odnosno iz tih nekoliko zemalja. Dakle, sport će postati još manji, još manje zanimljiv sponzorima, još manje zanimljiv masi koja bi ga trebala pratiti. I to sve tako utječe negativno na skijanje, da se sport jednostavno smanjuje sve više i više, dok bi zapravo trebalo se povećavati, jer se na kraju krajeva svijet matematično povećava cijelo vrijeme, odnosno stanovništvo, i ljudi koji bi mogli biti involvirani u sport. Dakle, tu je sva paleta sabotaža od dakle, takvih sitnih stvari kao što su postavljanja staza, do nekakvih bitnih stvari kao što su, ne znam, ukidanje kombinacije, smanjivanje dakle, broja natjecatelja u svjetskom kupu, skraćivanje staza i neka druga pravila koja, da ne kažem, vrlo su kratkovidna i također jedan od velikih problema što stvara takav tu kratkovidnost je to da unutar Svjetske skijaške federacije ne postoji zapravo tijelo niti nekakav pojedinac koji bi sa ovim ili onim interesima vodio brigu o dugoročnoj strategiji u tom sportu ili o dugoročnom razvoju tog sporta, nego se sve uglavnom odvija stihijski uz naravno lobiranje većih nacija. Prema tome, stvar se stalno okreće prema onome kako neko ima interes. I ono što je najgore od svega, narušavaju se pravila unutar natjecanja, što je recimo veliki hendikep zbog toga, jer u drugim sportovima koliko god bilo zakulisnih igara iza natjecanja, samo natjecanje ili format koji taj sport označava, koji taj sport, taj sport se uglavnom ne dira. Dakle, vi nećete, ne znam, odjedanput primijetiti da se FIFA zauzima da se nogometna utakmica skrati na 45 minuta. Dakle, hoću vam reći da svugdje postoje ti razni interesi i tako dalje, a skijanje specifično po tome što svatko siluje pravila kako mu odgovara i naravno to je totalni miš-maš na kojem na kraju sport najviše pati, a pogotovo, da ne kažem, taj kredibilitet i pedigre koje skijaški sport ima, možemo zahvaliti isključivo starijim generacijama, jer ovo što je danas se radi, to je uglavnom, nema veze s ničim. Taj će sport i dalje naravno imati veliki interes među
alpskim nacijama ili onim nacijama koje su tradicionalno vezale za skijanje, Skandinavci i tako dalje, ali on se neće, taj interes se neće širiti izvan tog kruga i to je ne moram ni govoriti koliko je to loše za sport. A jel sebe onda možda vidiš na nekoj poziciji unutar FIS-a kako bi mijenjao te stvari iznutra ili nemaš takve ambicije? Imao bi ambicije kada bi mogao imati nekakvog utjecaja na to. Međutim, FIS je takva organizacija koja je automatski napravljena da ona je zapravo unija skijaških saveza. I svi naravno, barem na papiru, imaju jednaki broj glasova i jednaku snagu. Međutim, morate znati da naravno skijaških saveza ima stotine, a samo ih nekoliko ima onih koji su značajni, da ne kažem da su praktički dva ona koje kolo vode. I na kraju se sve odlučuje sa lobiranjem. Prema tome, vi ne možete na kraju krajeva imati veliki utjecaj bez pridobivanja naklonosti neke od tih nacija, što je naravno pogubno zbog toga jer svaka nacija gura neki svoj interes. E sad, to je zanimljivo, ja se slažem da ne znam, Ujedinjenim narodima ili nekoj drugoj političkoj organizaciji, možda ta demokracija je dobra. I dobra je, u svakom slučaju nije loša. Međutim, kad se radi o ključnim stvarima u dugoročnom odlučivanju, vi morate znati da svaku promjenu ili, ne daj Bože, promjenu pravila koju bi trebalo koliko toliko izbjegavati, odnosno promjena pravila je sama po sebi znak da nešto nije u redu. Vi morate imati nekako obrazloženje za to i ne samo to, morate imati odgovornost. Dakle, ako to pravilo nije dobro ili ako ste vi donijeli to pravilo, a na kraju stvar ne funkcionira, onda vi morate snositi odgovornost za to. E toga nema u FIS-u. Dakle, u FIS-u se stvari samo laissez-faire se događaju, jednostavno pusti se da ide onako kako ide i niko nije odgovoran za to. Sad, ne znam, prije nekoliko godina počećeno je to sa ukidanjem kombinacija, pa uvođenjem nekakvih paralelnih slaloma, pa je paralelni slalom ovakav, pa je onakav, pa na kraju više niko ne zna ni kakva su pravila i niko nije odgovoran za to. To je zanimljivo. Znači, izgubili smo, skijanje je izgubilo nešto od kredibiliteta, stvorio se nekakav cirkus, ali to nema veze, idemo dalje i tako dalje, jer jasno je da će, ne znam, u Švicarskoj ili u Austriji uvijek postojati interes za skijanje i oni se za to ne boje. Ali uopće ih ne zanima za to zapravo kako bi mogli priući više nacija u to i kako bi mogli na kraju krajeva, ako ih gledaju iz perspektive, naravno iz perspektive profita, kako bi mogli zaraditi više novaca. Ne, nego zapravo to se samo tako odvija kak se odvija i to je i niko ne odgovara za to. Prema tome, mogao bih doći u taj sistem samo kada bi on bio drukčiji. Ja na kraju krajeva vjerujem da i sa najboljim namjerama ti si tamo poklopljen od nekakvih bog zna kakvih frajera. Recimo, Vedran Palek, naš direktor saveza je bio na odlučujućim funkcijama u FIS-u, još uvijek je na visokim funkcijama unutar toga i on se bori stvarno za dobre stvari u skijanju. Međutim, ako to trenutno odgovara nekome, nemate šanse nikakve. I to je upravo ono najgore. Ne možete se vi postavljati u nekakvoj, ako imate nekakav cilj, bez obzira, uopće ne pričam niti o FIS-u, nego općenito u životu. Ne? Ne možete se vi sad jedan čas odlučiti da nećete sad ići prema tom cilju, nego da ćete sad nešto drugo, pa drugi dan opet nešto se vratite, pa radite nešto treće. Ako imate neki cilj, vi generalno morate ići prema tom cilju.
Znači, ako vam je cilj da idete na sjever, možete časak malo više skrenuti na sjever, sjeveroistok ili sjeverozapad. Pa čak i u teškim uvjetima, možda čak i na zapad ili na istok. Ali ne možete ići na jug. Razumiješ o čem ti govorim? Da, da, da. Znači, ne možeš ti sad zbog nekakvih trenutnih prilika sad jednostavno zaboraviti na taj cilj. A to je ono što se događa u FIS-u. Jer oni se ne ravnaju prema nikakvoj dobrobiti sporta. To je fama obično. To kad neko kaže dobrobit sporta, to su gluposti. Oni se ravnaju prema svojim interesima. A to je najgore. To je najgore zbog toga jer mijenjati pravila u sportu zbog nečijih interesa, to je totalna katastrofa. To je, ja ti velim, to je točno kao da sad, ne znam, Vele Frari da bi igrali 45 minuta, da bi igrali samo jedno poluvreme u nogometu ili bi, ne znam, vozili dvije etape u Tour de France. Nema je, jednostavno takve stvari ne postoje. Jer sport ima svoj pedigre i nekakvu vrhunsku razinu o kojoj mora voditi računa. Ali s tim se u FIS-u uopće ne zamare, tako da to nema nikakve veze. Evo, stavit ćemo sad ove ružne teme malo po strani. Bio bi grijeh u ovakvom razgovoru ne spomenuti Janicu, tvoju sestru, pa me zanima koliko ti je bilo lakše se razvijati zbog toga što vas je bilo dvoje, sve ste radili skupa, trenirali ste skupa i koliko je tebi to pomoglo u karijeri. Ona se i prije probila na neku svjetsku scenu pa si nekako bio možda malo u sjeni, ali znači koliko ti je pomoglo to što vas je bilo dvoje i zašto je ona prestala karijeru dok je bila na vrhuncu ovoga? Zašto nije išla još osvojiti ne znam koliko medalja i slično? Bilo nam je lakše 100%. Mislim da bez daljnjega ne bismo mogli učiniti sve to što smo učinili da smo išli jedan bez drugoga. Da ne kažem, mislim, naravno, u toj cijeloj priči treba uključiti naravno i mog oca i majku, jer to je jedan cijeli paket i ne vjerujem da bi išto od toga ka postojalo jedno bez drugoga. Ja, Janica je za mene uvijek bila jedan uzor što se tiče svoje mentalne snage. A ja sam bio na kraju krajeva uvijek njezin zec na treninzima i tu je ona također znatno profitirala odnosno na svoju konkurenciju. I naravno i kroz taj sustav treninga koji podrazumijeva to da zapravo Janica radi isti trening kao i ja. Dakle, trenirala je puno jače od svoje konkurencije. I mislim da ne bi, naravno teškim trenucima je takva potpora najbitnija. Onda kad si ozlijeđen i tako, potpora obitelji i na kraju krajeva tvojeg nekakvog trening partnera, što smo ja i Janica uvijek bili. A ovo, zašto se povukla tako rano, ja ne znam, mislim da je to najbolje pitati Janicu. Mi možemo nagađati, prvo Janica je već do svoje 24. godine kada se oprostila, osvojila već sve. Bila je apsolutno superiorna i mi s jedne strane, te s motivacijske strane, nije lako se uvijek motivirati da ponovo pobjeđujete. Tako da, ne znam, mislim da je najbolje to pitati Janicu, makar će vam ona sigurno reći svakakve dvoznačne odgovore, ali izbor svakog sportaša da se oprosti onda kada to njemu odgovara i to se treba prihvatiti s poštovanjem. Evo, iskreno se nadam da ćemo jednom imati priliku razgovarati s Janicom pa ćemo evo sigurno to pitati. Evo ga, mene još zanima koja je trenutno tvoja funkcija u našem skijanju i šta misliš kako se ono razvija, počevši od Zupčića i njegovih velikih uspjeha, kako to komentiraš? Moja uloga u savezu je savjetnik natjecatelja za svjetski kup,
općenito savjetnik, mislim, ja pomažem svima koji hoće doći do mene u kakav savjet. Prvenstveno se to odnosi na utrkivanje. Imam dosta iskustva sa tim stazama na kojima se održava svjetski kup. Dobar dio naše reprezentacije je mlad i nema takvog iskustva, pa je dobro sa njima podijeliti nešto od toga. Uvijek tu postoji nekakve cake, nekakve specifičnosti za svaku stazu u svjetskom kupu. I ono što je također dobro nakon jedne dugačke karijere, rijetko kad postoji situacija koju niste vidjeli i čak koju niste vidjeli nekoliko puta. Prema tome, kada se ti momci nađu prvi puta u toj situaciji, uza sebe imaju nekoga koji je već to vidio i koji im može reći kako da riješe neku specifičnu situaciju. Drugo, naše skijanje ove sezone, evo napokon smo vidjeli da naše skijanje ima još uvijek mogućnosti za vrhunske domete. To je ono što smo i govorili cijelo vrijeme, samo naravno kako je već publika kod nas koja očekuje samo da ćemo pobjeđivati cijelo vrijeme. Mi smo konačno došli na svoje nakon, mislim da, dakle 7 godina nakon moje zadnje pobjede, ponovo pobjeda za hrvatsku reprezentaciju u alpskom skijanju. Jedno veliko olakšanje za nas i naravno podstrek za dalje. Imamo odličnu ekipu u slalomu, nažalost ove sezone nisu napravili korak naprijed koji smo priželjkivali. Međutim, mladi su još to dečki i oni imaju isto vremena za to. Dakle, tu su Rodeš, kolega, mlađi kolega, Vidović. I mi od ove generacije možemo očekivati da ćemo imati još rezultata. Ono što naravno nam slijedi je ponovo jedna veća rupa, jer od dakle ovih momaka pa sve do negdje 7-8 godina iza njih za sada ne vidimo nekoga ko bi mogao se vinuti do vrha, odnosno na tu razinu na kojoj su oni danas. Ali to je sudbina malih nacija koji ne mogu masovno proizvoditi skijaše, nego da ne kažem da je zapravo proizvodnja svakog skijaša ponaosob zanatski rad. Tu nema ono što se zove masovna produkcija što imaju alpske zemlje, nego jednostavno moramo se osloniti na ono što imamo. Vidim da obitelj Ljutić vrlo dobro napreduje, posebice Zrinka, koja je ove godine imala izvrsne rezultate u dječjem skijanju, međutim put je naravno još dug, ali opet to nam daje nekakav optimizam da ćemo za nekoliko godina, ako Bog da, imati ponovo nekakvog vrhunskog skijaša kojeg ćemo onda mi već znati sa tim tvojim zanatskim pristupom približiti vrhu skijanja. A ima li po tvojem mišljenju Filip Zupčić potencijala za osvajanje velikog kristalnog globusa? Odličan je u veleslalomu, vrlo dobar je u slalomu. Šta misliš, ima li šanse za to i šta mu fali za to još uvijek? Ima šanse, zato jer je Zubo je ovak dosta dobro potkovan, prije svega sportski, dobro je fizički predisponiran. Druga stvar, skijaški može nastupati u svim disciplinama. Naravno, prelazak iz specijalizacije u nekakvo
all-rounderstvo je vrlo osjetljiva stvar. Jako često se zna dogoditi da čim počnete gurati u više disciplina, vam pati glavna disciplina i ruši vam se onda cijeli koncept. To je, mogu reći, vrlo osjetljiv trenutak. Dakle, on sigurno ima potencijala za to i sad, da li će se taj potencijal iskoristiti ili ne, to ovisi o njemu i o njegovim trenerima, ali je sigurno vrlo je osjetljiv taj prelazak i to će se morati, ako će se ići na to, napraviti onako, ne znam kako bi rekao, oprezno, sa nejakim iskustvom koje možda mi imamo od prije, dakle, da se ne uruši, dakle, glavna tvoja disciplina s tim što ćeš probati, naravno, napredovati u drugim disciplinama. Dugačak je to proces. Mislim da Zubo ima za to potencijala, samo polako. A to da li će se to dogoditi ili ne, ne znam, to ovisi o njegovim trenerima i o njegovim vlastitim preferencama. Ali bez toga neće moći konkurirati za pobjedu svjetskog. Moramo se još, što se tiče skijaških tema, samo dotaknuti malo Snježne kraljice. Vjerojatno kad si počinjao skijanje nisi mogao ni sanjati da će na tvojem brdu na Sljemenu biti svjetski kup vožen, pa koliko ti to znači da ta utrka traje i nakon tebe, nakon Janice? I šta misliš, kolika je to velika stvar za naše skijanje i za naš grad? Ja mislim da je ogromna stvar za naše skijanje, za naš grad. Mislim da je za Skijaški savez iznimno važno da se i dalje održava ta utrka. Kao prvo, organizatori su uspjeli u onome što su htjeli, to jest da ta utrka nije prvenstveno vezana na ime Kostelić, nego da je prvenstveno povezana sa kvalitetom. Sa kvalitetom samog događanja, i oni su kroz tih nekoliko godina kada su organizirali utrku imali vrlo visoki kriterij, uspjeli su održati vrlo kvalitetnu utrku i to je ono što se prepoznaje i zbog čega je Svjetski kup u Zagrebu toliko cijenjen, naravno kada i nema više Kostelića na startu. I tako će biti i dalje. Mislim da je bitno samo držati tu visoku kvalitetu utrkivanja. To je utrka koju mnogi prepoznaju kao jedinstvenu, naravno, blizu jednog velikog glavnog grada. Staza uvijek visoke kvalitete i naravno svi popratni sadržaji i publika koja je važan dio tog spektakla, kao već znamo, vrlo fair publika. Sve to čini jedan dobar proizvod koji je onda lako održati i koji se onda lako bori za svoje mjesto unutar Svjetske skijaške federacije. Ja se nadam da će, mislim, nemam zapravo ni dvojbe da će to dalje tako odvijati, a za promociju Zagreba, Hrvatske, za dobrobit Skijaškog saveza je utrka na Sljemenu nezamjenjiv. Mi isto tako naravno podržavamo utrku na Sljemenu. Ima sad jedna zanimljivost koja je meni kod tebe zanimljiva. Osim što si vrhunski sportaš, ti si povjesničar, ako se ne varam. Pa odakle ta ljubav prema povijesti i šta bi možda rekao na ove teme povijesne koje su vrlo česte u našem društvu? Kako na to gledaš kao povjesničar i zašto do toga dolazi? Pa ljubav prema povijesti prije svega možda potječe iz putovanja koje smo, kada smo putovali po Europi. Inače, moj otac je veliki proučavatelj povijesti
i satima i satima sam slušao njegove priče. Zatim sam sam naravno počeo to malo proučavati, pa sam onda mogao sudjelovati i u diskusiji sa ocem i mogu reći da smo stvarno prije, hvala Bogu, pojave interneta i svega ovog ostaloga, satima razgovarali na tim putovanjima, koja su naravno bila česta i ponekad vrlo duga. U kombijima po Europi non stop smo pričali samo o povijesnim temama. I onda sam polagano shvatio koliko je povijest važna za nekakvu orijentaciju općenito u životu, za red u glavi, i sve me to toliko zanimalo da sam uvijek htio sve više i više proučavati, i na kraju se to očitovalo u tome da sam na kraju i upisao povijest i završio, dakle, postao sam bakalar, sad sam dalje upisao i magisterij. Uglavnom, to je jedna povijest nepresušna tema i po meni znatno, znatno bitnija od onoga što se zapravo, kako ju se tretira općenito u, ako mogu, kulturi, a posebno kako ju se tretira u odnosu na nekakve druge predmete koje je čovjek ima u školi. A što se tiče ovih naših povijesnih prepora, prije svega to je naravno uvijek iznimno začinjeno sa politikom, i naravno s te strane je zatrovano zbog toga jer se iz temelja vrlo teško može suvislo razgovarati o tome bez predrasuda i hladne glave. Tako da, to je jedna velika nesreća i bojim se da se to neće baš brzo promijeniti. A sad kad smo već kod politike, tvoja sestra Janica je neko vrijeme bila, ja mislim, predsjednica onog ureda za sport, pa imaš li ti možda političke ambicije, barem što se tiče sporta? U Hrvatskoj govorimo. Ne, za sad nemam nikakve političke ambicije. Ne. Hvala ti puno, imamo još pitanja gledatelja, jedno desetak, pa najbolje da odmah na to krenemo. Tko je osim tebe i tvoje gitare bio najveći zabavljač u svjetskom kupu? Odnosno, je li istina najveći da si ti bio najveći zabavljač? Najveći zabavljač u svjetskom kupu, ja mislim, vjerojatno svih vremena, je Alberto Tomba. A ti si onda drugi, recimo, ili? Pa ne znam, ja znam još, doduše, Andre Mirer svira isto gitaru, ali nisam ga baš puno vidio, on ne voli nastupanje, malo je povučeniji. Ne mogu reći, zabavljač, dobar, mislim zabavljač, nije on zabavljač, on je bio osim pojenolike, sigurno Bode Miller, ali on nije sam po sebi zabavljač. Mislim da je Alberto Tomba sigurno broj jedan s obzirom na svoju osebujnost, na to kod su ga navijači voljeli, i jednostavno je bio stvarno jedinstven, jako ekstrovertiran, zanimljiv uglavnom lik, ono, mislim da je to jedan od bitnih likova u povijesti svjetskog kupa što se tiče zabavljačkog dijela. Dalje pitanje, koje si tri osobine naslijedio od svoje majke Marice, po tvojem mišljenju? Mislim da je prije svega umjerenost, diplomacija tu i tamo, neću reći, mislim, to se uklapa u tu umjerenost. Možda sam više oprezni ponekad nego što bi trebalo biti, a to je značajka svih
svih majki. Dobro. Dalje pitanje, jesi li na zimskim olimpijskim igrama 2010. u trenucima dok je Razzoli vozio mislio nešto kao ispadni ili nešto drugo? Ne, ni slučajno. Ni slučajno, to mi nikad ne pada na pamet, mislim da je to totalno bez veze da bi neko mislio ispadni. Ponekad normalno ti se boriš za boriš se za nekakav rezultat i onda gledaš svog direktnog konkurenta na stazi. Ali ja kada bih gledao svog direktnog konkurenta na stazi, isključivo bi njegov lauf gledao sa zanimanjem, čak mogu reći kao da sam običan gledatelj. Uglavnom gledao bi što on radi, zbog čega je toliko brz i pokušavao bi na kraju krajeva nešto naučiti od njega. Dobro. Koliko ti je vjera pomogla u karijeri? Vjera mi je pomogla dosta. Ja inače imao sam priliku govoriti o vjeri oko godinu dana baš u korizmi. Inače ne volim baš puno govoriti o tome, mislim, općenito za mene vjera je onak malo više privatna stvar, u privatnoj sferi, ali jesam vjernik i vjera mi je pomogla u karijeri i općenito pomaže mi svaki dan, bez obzira na karijeru ili ne. Dobro, prati li Gips rukomet, tko mu je trenutno omiljeni rukometaš? Gips jako malo prati rukomet, prati naravno kada reprezentacija igra. Ne znam, rijetko kad vidim da se baš ono zapali, nekad se baš jako zapali, nekad je vrlo ravnodušan, ali mislim da ne prati na dnevnoj bazi, niti prati to kao nekakav strastveni rukometaš. Njemu je to nekak na sporednom kolosijeku i tu i tamo pogleda neku tekmu reprezentacije ili pogleda taj turnir, ne znam, evropskog prvenstva, svjetskog prvenstva ili olimpijskih igara. Ali mislim da je nije toliko strastveno više povezan s rukometom da bi možda imao nekakvog omiljenog igrača ili ekipu. Dobro, samo malo. Jesi li ikad zbog svih problema i operacija mislio odustati od svega? To su me često pitali, nisam mislio odustati. To bi bilo onda na kraju potpisivanje poraza. Ja se često vraćam na to sam već puno puta rekao. Onda kad je bilo teško, ja sam vjerovao da nagrada čeka na kraju puta i da samo treba izdržati, jer druge nema. I to me je nosilo naprijed, ta vjera da treba izdržati, jer neću sigurno odustati. Jer sa odustajanjem, a ništa, na kraju ne možete doći do te nagrade. Dobro, pita netko, koje su tri tvoje najveće vrijednosti u životu ili imaš neki životni moto? Pa imam više životnih mota, ovisno o situaciji. Vrijednosti, o tome bi se dalo pričati, ja ne mogu sad to baš reći koje su tri najvažnije. U svakom slučaju, ja bih rekao skromnost je jedna od važnijih, zbog toga jer ima svoju praktičnu namjenu, naravno ima i neku ta neka poniznost ili skromnost, ima naravno i neku etičku značajku, ali prije svega praktično zbog toga jer skroman čovjek je sklon tome da uči,
i svjestan je činjenice da ono, kak se veli, učiš cijeli život, a umreš kao bedak. Uvijek možeš znati više, uvijek možeš biti bolji, bilo čemu, a tvoja je odluka samo da li želiš biti bolji, i nikad se ne postavljati na sve kao pa ja to znam, to je meli u malom prstu i to, onda to je tvoj plafon i to je, možeš imati naravno visoko mišljenje o sebi svakako, ali nikad ne znaš sve, ne možeš niti znati sve, a kamoli pojmiti sve. Prema tome, ako stremiš tome da se razvijaš kao čovjek i da učiš sve više i više, trebaš biti skroman, odnosno znati da još ne znaš sve i da želiš znati još i više. To je općenito jedna dobra stvar kad se želi napredovati i kad se želi gurati svoje granice. I druga stvar, naravno, a ne znam, mislim, ima jako puno zlatnih osobina, strpljivost, na primjer, isto je jedna od tih. I ono što je bitno, isto je također važno, snaga volje, to nije možda nekakva, to je osobina, to je isto nešto što se trenira. Ali u svakom slučaju dobro dođe. I o čemu su, kaj je bilo ono drugi dio pitanja? Životni moto, jel imaš neki? Životni moto naravno ima nekoliko, ali recimo sad što mi pada na pamet, jedan moto koji volim je ja ne oklijevam. Mislim da je općenito je po meni, barem iz mojeg iskustva, važno da budeš uvijek više za nego kontra. Uvijek više pro nego kontra. Uvijek više afirmativan nego negativan. Dakle, da ne kažem, ja bih, ako bi mogao odabrati, ja bih želio uvijek biti afirmativan. Uvijek želim biti pro. Dakle, nikad ne želim oklijevati. Slažem se da sa oklijevanjem možda dobivamo širi uvid u neku stvar, ali iz iskustva mislim da je u 8 od 10 situacija više gubimo ako oklijevamo nego ako odmah djelujemo. I zapravo je užasno bitno da djelujemo prvo, a onda kada se od nas traži da djelujemo brzo, onda trebamo djelovati brzo. Ja sad naravno znam u nekim situacijama, kao što rekoh, možda u 2 od 10 to će biti kontraproduktivno, ali u većini situacije je to dobro, prema mojem iskustvu, i uvijek treba biti pro. Uvijek pro, mislim, isto tako, to je jedna također, semper pro, uvijek za. To je ono, i to je jedan općenito, čim vi preuzmete nekako u svoje ruke inicijativu, već se osjećate bolje. Imate sigurno, i ti znaš, i sigurno i mnogi slušatelji znaju onu stvar neizvjesnost. Što je to neizvjesnost? Evo sad je neizvjesnost, na primjer, da ne znamo koliko dugo će trajati ova karantena itd. Da. Ali je bitno da one stvari koje mi možemo imati pod kontrolom, da ih uzmemo pod svoju kontrolu. Dakle, ne znam, svoju dnevnu rutinu, svoje misli itd. itd. Uvijek treba biti što više pro. Jer onda osjećate se jače, osjećate se bolje i imate, puno ste više produktivni itd. nego da bi samo čekali da se nešto dogodi itd. Od toga uglavnom neće biti ništa. Ja se u svakom slučaju slažem. Evo, imam još par pitanja. Kako si proveo noć nakon osvajanja velikog kristalnog globusa? Je li bila fešta ili? Samo malo. Noć nakon osvajanja velikog kristalnog globusa je bila fešta, tako je. Bila je fešta.
u Lenzerheideu. Bila je velika fešta, svirka je bila, i to odlična svirka. Moji treneri su se svi obukli u bademantle, kupaće gaće i kupaće kapice. I onda su došli su na zabavu. To je bila zabava za sve natjecatelje svjetskog kupa. Nismo je mi organizirali posebno, dakle to je bila kao završna zabava. I onda su treneri, svaki je došao tamo i ulaz je bio samo sa popisom, dakle mogu si na ime i prezime ući unutra. I svaki od njih se predstavio kao nekakav plivač, jer su došli u bademantlima sa kupačim gaćama i kapicama i naočale su čak neki imali one plivače. Pa je onda jedan rekao da se zove, ne znam, Mark Spitz, ovaj drugi se rekao da se zove Ian Thorpe, ovaj treći da se zove, ne znam, Michael Phelps. I normalno one hostese su začuđeno gledale, pa kao, pa nema vas tu na popisu, ne? Nisu skužile naravno foru, ali smo se, izvrsno smo se zabavljali naravno i onako kako to veliki globus i zaslužuje. Na početku smo razgovarali o tom snimanju kamerama i to, pa bi bilo zanimljivo vidjeti tu snimku gdje su ti treneri u tim kupaćim gaćama i slično. Vjerojatno negdje postoji. Imam sliku negdje, samo moram potražiti. Može. Poslije mi možeš poslati ako nije neka tajna. Imam još pitanje, koji ti je najteži poraz u karijeri? Najteži poraz u karijeri mi je gubitak malog kristalnog globusa na finalu svjetskog kupa u Schladmingu, kada sam bio prvo ozlijeđen. To je 2012. sezona. Prvo sam se morao oprostiti od velikog kristalnog globusa zbog ozljede. Onda sam držao prednost u slalomskom poretku do zadnje utrke u sezoni. Ja sam se vratio poslije ozljede. Da je ozljeda bila u Sočiju. Čini mi se krajem siječnja. Ja sam se uspio vratiti na zadnjih nekoliko utrka. Mislim da se vozila još Kranjska Gora i Schladming kao finale. I nažalost, u Schladmingu na finalu sam naletio na nekakve kuglice i napravio sam veliku grešku, štampao sam natrag na stazu, vraćao sam se i za nekakvu vrlo malu razliku sam izgubio na kraju mali kristalni globus. Bio sam jako razočaran jer sam se ta ozljeda me je ono zeznula iza veliki kristalni globus, na kraju sam ostao bez tog malog, doduše osvojio sam u kombinaciji, ali taj poraz me jako pogodio. Šteta baš za to. Uglavnom, dobili smo jako puno poruka u koje šalju podršku tebi i tvojoj obitelji, pa evo izdvojio sam jednu. Hvala Ivici i cijeloj obitelji što je pokazala da se samo trudom, marljivošću i vjerom u dobro mogu postići svjetski rezultati. Hvala. Ja inače dobivam isto razne poruke od svojih pratitelja, puno emotivnih poruka. Moram priznati da su najljepše poruke koje sam ikad dobivao dolaze od potpuno anonimnih ljudi. Također za vrijeme karijere neke od najljepših čestitki koje sam dobio od navijača. I mislim da i Janici i meni su ti navijači i ljudi koji su nas pratili bili posebna snaga, jer mislim, naravno ne mogu govoriti za druge jer ne znam, ali sumnjam da su imali tako srčane navijače kako smo imali mi. I to je bila jedna velika snaga i ja se tim ljudima normalno svaki put isponova hoću zahvaliti, jer stvarno te poruke mi mnogo znače, posebno ako su emotivne. I čak, evo, to je toliko bilo značajno, na primjer, poslije olimpijskih igara ja sam primio preko 1000 različitih poruka. Otac je bio toliko oduševljen s tim porukama kad sam ih čitao, da je on u dnevnik zapisao sve poruke
koje su ljudi slali te noći nakon što sam ja osvojio olimpijsku medalju u Sočiju. Tako da ono mnogo znači i uvijek nam je davalo još jednu dodatnu snagu. Ima dalje pitanje, kakav si ujak malom Oskaru? Ja mislim da sam dobar, pokušavam biti dobar. Mislim da je ujak, ujak je uvijek pomalo i očinska figura. Ja sam jako sretan da, da imam nečaka i to, on je vrlo jedan zgodan mladi dečkić i nadam se da ćemo provesti još puno lijepih trenutaka zajedno. E, imam još pitanje, koje od sportova ti pratiš osim skijanja? Zapravo relativno malo pratim sportove, baš da ih pratim onak cijelo vrijeme. Naravno, kao svaki neki prosječni Hrvat, navijač sam naših reprezentacija i pojedinaca kada nastupaju na međunarodnim natjecanjima. To pratim naravno kao i svi drugi, rukomet, nogomet, vaterpolo, pratim naše sportaše i to je prije svega. Drugo, tu i tamo pogledam nekakvu nogometnu tekmu. Što se tiče košarke, na primjer, naravno volim pogledati tu i tamo neku NBA tekmu. Recimo kada sam u Americi, kada imam prilike, tu mogu jedino reći baš da onda se baš zagrijem za to. Jako volim gledati američki nogomet, to je jedan onak sport koji mi je zanimljiv. I kada sam u Americi, onda ovaj, znam onak dosta to pratim. Također hokej na ledu, neke sportove koje baš ja osobno preferiram, hokej na ledu je jedan od njih, to volim pogledati. Boks mi je zanimljiv. Tako da ima ono dosta stvari. Ne preskačem sport na televiziji, ali ne mogu reći da pratim u kontinuitetu. E, još sam te ja zaboravio pitati, što misliš, bio si dosta angažiran što se tiče Sljemena i sječe šuma na Sljemenu, pa što se oko toga zapravo događa i jesi li sa svojim apelom možda uspio nešto pokrenuti? U konkretnom slučaju u kojem se radi, dakle, to se dogodilo prije 2-3 tjedna, ili kad već 3 tjedna, 4, nije se uopće radilo o Sljemenu, radilo se o jednoj šumi kod Ivanić grada gdje ja sada živim. Aha. Međutim, to je, ja naravno u svom poslu nisam čak niti specifično odredio koje je to mjesto, jer sam želio obratiti pozornost na to da je to jedan generalni problem koji nije samo na Sljemenu, niti u Ivaničkom gradu, niti u Hrvatskoj, nego to je jedan globalni problem koji se tiče sječe šuma i narušavanja nekakve prirodne ravnoteže. Srećom, Hrvatske šume su brzo reagirale na taj post i imao sam jedan dobar razgovor sa njima ovdje. Mislim da je stvar nije baš, mnogi će reći da je stvar jednostavna, pa baš i nije jednostavna, dosta je komplicirana. Mi ono što možemo napraviti, trebamo napraviti kao neki pomagači da se te šume obnove u što većem razmjeru. Prije svega ono što je meni osobno bitno je to da se ne radi nekakva ireverzibilna šteta prirodi. Čak mogu reći, šume, ako će se na to obratiti pozornost, one će se obnoviti, priroda se sama od sebe obnavlja. Ali, na primjer, mnoge štete koje napravimo prirodi više ne možemo promijeniti. Negdje više, nažalost, gdje je nešto
trajno uništeno, više neće doći do regeneracije. I to je ono što trebamo paziti zbog toga, jer naravno čovječanstvo se povećava, povećava se općenito globalni utjecaj na prirodu, i to na ovom stupnju svijesti kakvom bi mi trebali biti u 21. stoljeću, svi zajedno moramo paziti da se ne događaju trajna oštećenja prirode, i to je po meni ono na što treba paziti. A ovo tu je jedna priča općenito koja, ja ne znam, kao što rekoh, nije jednostavna, ali barem ono što je najmanje što možemo učiniti je da tu štetu smanjimo na najmanju moguću razinu, i da pomognemo u svakom slučaju, krenuši svaki od sebe, da pomognemo prirodi na bilo koji način. Mislim da na taj način jedino možemo ispravno djelovati. Znači, da krenemo sami od sebe. I ono što je također važno, općenito to vidim da u Hrvatskoj je dosta problematično, ne treba očekivati nekakvu pomoć sa strane, niti inicijativu i tako dalje. Učinite vi sami. Ja sam jučer išao u šumu, uzeo sam vreću za smeće i kupio sam smeće u šumi. Nije to nikakva akcija, nije to ništa, niti ja mislim da bi trebalo, ne znam što, organizirati. Bilo bi super kad bi se mogli organizirati. U ovoj situaciji nažalost ne možemo, ali može svako od nas uzeti vreću za smeće, otići u šumu, pokupiti to smeće i staviti tamo gdje smeće već ide, dakle, ali ne u šumu. I takva nekakva osobna svijest, eventualno tu i tamo nekakav medijski pritisak, i nadam se da bi stvari trebale ići na bolje. Evo, samo da te još pitam o Sljemenu, to sam zaboravio prije. Znači, osim Mljeta i Sljeme je nekako obilježilo tvoju karijeru, pa kakav je danas tvoj odnos sa Sljemenom? Ideš li gore na ručak, planinariš li možda? Vodiš li svoju djecu na Sljeme? Moj odnos sa Sljemenom je isključivo vezan za prirodu, ili mogu reći još i više za trening. Prvo, Sljeme je naravno odredilo i kao prije svega mojeg oca, generacije skijaša koji su odrasli tu u Zagrebu i u Hrvatskoj, i naravno nas, i mene i Janicu. Sljeme ima ogromnu ulogu, jer naša konkurencija naravno potječe iz velikih skijaških centara, gdje skijališta, žičara i planina ima kopljeve. Mi imamo to jedno naše Sljeme. Kako je netko jako lijepo rekao, Sljeme naše blago. To je stvarno Sljeme. Sljeme je naše blago. Imamo naravno tu jedinstvenu situaciju da pokraj rodnog grada na 20 minuta imamo planinu koja, kakva je, takva je, nudi skijanje po zimi i nudi sve druge pogodnosti koje jedan sportaš, barem u većini sportova, si može zamisliti. Dakle, nevjerojatne mogućnosti za trening, a s druge strane nudi i ono što je Sljeme, je izletište zagrebačko, tamo možete potražiti svoj mir, svoj kutak, udahnuti dobar zrak, to su pluća grada. Mislim da je Zagreb bez Sljemena je značajno, bi bio značajno slabije mjesto za život. Zagreb naravno, osim svojeg položaja koji ima, koji je izvrstan, dakle blizu mora, blizu prvog glečera, rijeka i tako dalje, ima sreće da je Sljeme pokraj, i to je jedinstveno. Jedno veliko brdo koje sa sjeverne svoje strane, dakle sa zagorske strane, je stvarno, čak bi mogao reći, i pristojna divljina. To je, stvarno je blago. Ne vjerujem ja osobno da bi naša priča postojala bez Sljemena, jer je Sljeme utjecalo na generacije skijaša
prije nas, među kojima je bio i naš otac, i prema tome Sljeme, ono, Sljeme je kao majka svim našim skijašima, barem ovima koji su kod Zagreba, iz Zagreba, koji gravitiraju Zagrebu. To je jedno veliko, važno mjesto. Ja sam na neki način to prozvao, to je naš hram, mislim, ono, naš barem skijaš. Mi smo maltene tamo, ono, kuhani i pečeni, kako se veli. Evo, šapće mi brat, da te još pitam, hoće biti ove godine kampa na Mljetu? Kampa? Da. Pa svake godine, a ja ljetujem na Mljetu, sad se nadam da će i ove godine to biti s obzirom na situaciju. Mislim, svake godine mi tamo treniramo, mislim, nije to naravno kamp otvorenog tipa, ali to mi kažemo isto da je kamp West Point i, ovaj, i bit će sigurno treniranje jer 8 mjeseci je idealan da se pripremiš dobro za sezonu i zbog toga onda 8 mjeseci uvijek rezerviran za te nekakve kondicijske pripreme na mljetu. Profesore, hvala ti puno na ovom razgovoru, hvala što si izdvojio vrijeme. I kad se ovo sve smiri s koronom, onda ćemo te pozvati u naš studio, pa se nadam da ćeš se odazvati. Hvala lijepa, bilo je zanimljivo. Veliki pozdrav cijeloj obitelji, pa se čujemo.